razdragan pobjedom koja je Hrvatsku još jednom izvela na svjetsko nogometno prvenstvo, Šimunić je osjetio potrebu da radost podijeli s navijačima. Izrekao je stari hrvatski pozdrav za dom. Uzvikni spremno. Meni je samo žao, zaboravio sam uzvikniti Vukovar. Evo, i koji smo, koji pratimo imalo sport, znamo šta je Joe radio. Nije on glumac, Joe je jedan iskreni domoljub, dobar igrač i mislim da je dobar i čovjek 100% to je potvrdio svojim radom u sportu, a evo i poslije ove karijere koja je privedena nekom promijenima smjeru, stvari nije kraj. Šta reći, to je čudno i sramotno kako se odnosi prema reprezentaciji i Hrvatskoj i kako neki ljudi rješavaju svoje frustracije i neslaganje sa nekim ljudima, nekom politikom i tako dalje i kako se odnose prema svojoj reprezentaciji. To je nečuveno i zato je dobro i potrebno na ovaj način da, evo, i jako na ovaj način zahvaljujemo i ne samo na ovom filmu i na svim njegovim radovima, znamo mi kako stvari stoje u Hrvatskoj i sa filmskom industrijom i ko se preferira, ko se spocira. Potrebno je da se, evo, mladima probudi svijest i pravi odnos prema stvarima koje se ne mogu stavljati na vagu nišći. Tako da, nažalost, evo, mi imamo tu nesreću da nam je stanje u društvu općenito i u Hrvatskoj i ovdje neuređeno, nesređeno i šteta je što mladi se prošle često puta redovito skoro na tim nogometnim utakmicama prošleći svoju energiju na jedan vrlo, vrlo ružan i negativan. Ja sam bio u Milanu na utakmici kad je igrala naša hrvatska reprezentacija. Nisam se u životu osjećao ponosnije. Stadion, ja sam prvi put na stadion častven, atmosfera častvena, puno hrvatskih navijača, pjevaju se hrvatske pjesme, vodimo, igra dobar rezultat, sve dobro i na kraju dođu ti neki kojima ne sviđa se neko i nešto i on to pokvare sve, tako da smo na kraju završili u nekakvim ogradama, policija nas provela kao u posljednju utakmicu, kao izgledalo je kao da vode nas u negdje u logor. Tako smo izišli sa stadiona. Evo, nažalost, to je tako i još jednom čestitke evo, i Joe i Jakovu na svemu što rade da bi stvorili kod mladih ljudi jedan pozitivan odnos prema svemu onome što treba svaki narod imati prema svojoj domovini, pa tako i hrvatskoj reprezentaciji. Živjeli i hvala. Izgleda ovako jak, visok, mnogi ga se plaše, ali u stvarnosti je ne bio, mislim, ni mrav zgadio. Da nam ovdje sad prođe mrav, Joe bi ga uzeo i izveo van. Tako da Joe je dobra duša, u jednoj momčadi je bitno da sve te različite karaktere stavimo zajedno u jedno i tu je Joe danas bio jedna jaka bitna osoba. Kad bi ga morao možda jedna riječ opisati, to je bilo ljudina. U pravom smislu te riječi. Pravi čovjek, prava osoba, pošter, uvijek spreman pomoć. I moj dojam Joe je da nikad ne bi napravio ništa nekome nažao ili pogotovo namjerno. Josip je momak kojeg sam ja upoznao 99. godine u Hamburgu. Je momak koji
nema u sebi ništa loše. On je jedan čovjek koji želi ne samo sebi pomoć, nego svima drugima oko sebe, više nego sebi. Znači, jedan čovjek koji gleda na svoje prijatelje. Znači, i ne samo svoje bliže prijatelje, nego i šire. Jedan koji, a šta bi rekao, nema u njemu ni trunka mane, zla, nego jedan koji bi pomogao svakom stvarno. U Hamburg kad sam došao prvi dan, objasnili su nam nešto kao, zašto nisam znao pričati njemački, nam su objasnili, ajde, tako je, tako, danas trening, sutra, drugi dan, ma šta, ajde, šta ti je uči jezik, ono, i mene to pogodilo. Pogodilo mi je zašto, kad neko dođe nov, treba se pomoć, mislim, to je, neko ima, neko dolazi iz sredine gdje, recimo, dođe u Njemačku, pao sa Marza. Mislim, to je skroz drugo i drugi mentalitet i druga država i sve. I onda sam se ja sam se unio da kogod ikad došao novi igrač i sam ja u klub, kad god treba pomoć, ja ću pomoć bez obzira ko šta, kako ja. To je mene, ja sam se osjećao da je to meni dužnost, zašto znam kako je meni bilo jako teško kad sam ja došao i te poteškoće, pa sam uvijek htio u pomoći. Stvarno poznajem puno igrača, ali takvog čovjeka koji je uvijek pozitivan, koji je uvijek dobar, koji je uvijek na dispoziciji, koji je uvijek spreman odraditi trening, koji je uvijek spreman dati sve za Hrvatsku, za prijatelja, za društvo. Nažalost, danas je takvih malo. Veliki domoljub, sigurno. On je baš pravi patriot, on voli svoju zemlju, voli svoju državu i ima preko 100 nastupa za hrvatsku reprezentaciju. I sigurno je da nije kvalitetan igrač i da nije toliko velik čovjek, sigurno da ne bi toliko napravio. Zašto smo napravili ovaj film? Napravili smo ovaj film zato da mi sami ispričamo priču o jednom velikom čovjeku, jednom velikom sportašu, jednom velikom domoljubu i da kažemo jednu istinu. Da drugi koji su već počeli pričati priču koja nije ona koja je istinita, da jednostavno da onima kojima je do istine, da imaju izvor gdje istinu pronaći. Ovaj film ni u kojem slučaju nije propagandni, on je istinita priča o jednom zaista velikom čovjeku koji je zaslužio ne samo ovaj film, nego i niz filmova i knjiga, i ja mislim da će u budućnosti se to i desiti. Za nju su bili zainteresirani mnogi, posebno Hajduk i Dinamo. Potpisao je za zagrebački Dinamo 2011. a u sljedećim godinama postao je kapetanom momčadi. Za klub je nastupio 68 puta kao stup obrane, ali i obrambeni igrač koji se ne libi krenuti u napad, pa ponekad zabiti gol. S njim je u Zagrebu i djevojka Kristina Marie Koloper, Hrvatica iz Kanade, s kojom će se oženiti iste one godine koja mu je donijela toliko nevolja na profesionalnom planu i učvrstila ga u odluci da se oprosti od nogometne karijere. U svom reprezentativnom spomenaru lista pobjede u značajnim utakmicama poput onih protiv Italije, Engleske i Njemačke. Posebno protiv Engleske na Wembleyu, gdje su Hrvati potpuno nadigrali navodne izumitelje nogometne igre. Pamtim Englesku na Wembley, kad smo dobili 3-2, kad smo izbacili Engleza iz natjecanja za Europsko prvenstvo, i Njemačku u Klagenfurt 2008, kad smo 2-1 pobjeli. Tu smo, ja mislim, igrali najbolju utakmicu u tu generaciju, ja mislim, što se moglo igrati. To je bilo, sve te mogu oduzeti, sve, ali te trenuci, te sjećanje, to ti ne može niko oduzeti. To je nešto, taj strast, taj ljubav, ta želja, za mene nema ništa ljepše. To je borba, to je natjecanje, to je sve ono što čovjek zna i ne zna i sa željom i voljom uspije i tek vidiš da nema granice. Nogomet je takva igra, timski sport. I kad se tako dogodi jedna grupa, kad se atmosfera tako stvori, tek onda vidiš da sve možeš. Sto pet utakmica za reprezentaciju Hrvatske. Oni koji su se bavili sportom, oni koji su se probijali kroz život, koji su strenuli dostignućima,
dobro znaju što treba uraditi, što treba učiniti, koliko znoja proliti i koliko veliko srce imati za odigrati 105 utakmica za nogometnu reprezentaciju Hrvatske. Taj čovjek bio je kapetan Dinamo. Taj čovjek bio je kapetan Hrvatske nogometne izabrane vrste. Njegov put od Australije do Hrvatske zaista je podloga za filmsku priču koju ćemo večeras ovdje vidjeti. Josip Šimunić veliki je čovjek, domoljub i humanitarac. U to smo se, dame i gospodo, uvjerili i prigodom nekoliko njegovih ranijih boravaka ovdje u Širokom Brijegu s Dinamom i reprezentacijom Hrvatske. Dobro nam došao, Josip Šimunić. Hvala ljusi, Marija. Ja bih se volio svima vama večeras zahvaliti što ste došli gledati ovaj film. Ja se nadam da će vam se sviđati, ja sam uvjeren da će vam se sviditi. Ja bih se prvo volio zahvaliti gospodin Jakov Sedlar. Kao što je gospodin gradonačelnik rekao, gospodin Sedlar, ima sam priliku poznati zadnji, možda otprilike godinu dana. I ne mogu vam opisati koliko mi je drago što sam upoznao gospodin Sedlar. I sve što on radi, ja sam čovjek koji traži inspiraciju u životu, kako god, na bilo koji način, i gospodin Sedlar meni dao veliku inspiraciju i snagu. I ja se zahvaljujem za toga, gospodin Sedlar, hvala lijepo. Ja do prije možda otprilike dvije i pol godine, ja sam odgojen voliti svoje, voliti Hrvatsku. Ja sam došao u Zagrebu 2011. godine. Ja sam tek vidio 2013. godine, 11. mjesec, gdje sam došao. Najlakše je razočarati se, najlakše se, eto, kako bi neki možda i predati se. Ja se ne predajem, ja želim pokazati i pokazat ćemo istinu na ovaj način. Ne bih volio puno pričati od sebe, zato što nisam taj, kao što je i gospodin gradonačelnik rekao, ja sam sve, samo nisam glumac. Ja sam rođen u Australiji, roditelji iz centralne Bosne došli i ja sam, pratio. Ja sam želio, ja sam za svoju ljubav prema nogometu, prema Hrvatsku, ja sam uvijek želio igrati za Hrvatsku. I neki klokan iz Australije, kako bi smo zvali svega i svašta, ja sam 105 puta to uspio. Najljepši osjećaj na svijetu kao sportaš je to igrati za svoju državu. Ne znam što bi vam rekao, ja sam još jednom zahvaljujem. Kad čovjek vjeruje u nešto, kad zna ko je, odakle, šta je, treba biti ponosan, kao što ste vi svi ovdje, moje obitelj sa tatine strane, mi potječemo odavde, okolina Širokog Brijega, došli smo prije 180 godina u centralnu Bosnu, pa mislim da smo, ne mislim da smo slični, nego znam da smo isti, po svega, ponosni smo, volimo svoje i ja se zahvaljujem vama svima još jednom večera što ste došli i nakon filma, pogodimo i kakve pitanje, slobodno, mi smo tu i slobodno pitate što želite. Želim vam ugodan večer, hvala vam. Na svjetskom prvenstvu u Brazilu i tekako se osjetilo neigranje Joa Šimunića. Joa Šimunić preko TV ekrana gledao je svoje suigrače kako igraju zaboljenu Hrvatsku. Pošteni čovjek i domoljub Šimunić samo je nekoliko godina živio u Hrvatskoj i tek je na svojoj koži osjetio gdje živi. Stigao je u hrvatski nogomet u godinama kada Hrvatska više nije bila nalik slobodnoj državi u kojoj Hrvati napokon dišu punim plućima i nesmetano izražavaju svoje hrvatstvo. Što više, neokomunistička je Rekonkvista upravo preuzimala vlast i njezin će režim
proviđen ne Hrvatima, učiniti u prvoj polovici drugoga desetljeća doslovce sve da razori hrvatsku državu i društvo, gospodarstvo i kulturu, tradicije koje pripadaju i stari hrvatski pozdravi i pjesme. Naškodi također hrvatskom nogometu koji je postao prepoznatljiv u svijetu, lažima i krivotvorinama uplete i šport u izmišljenu tezu o fašizaciji hrvatskoga društva. Posljedica toga, vjerojatno, i prvenstveni cilj jest novi val iseljavanja iz Hrvatske nalik onome iz 70. godina prošlog stoljeća. I opet će se neki novi Šimunići rađati tisućama i tisućama kilometara daleko od Hrvatske i žudjeti za domovinom svojih roditelja, za dresom hrvatske nogometne vrste. No, kako je svaka sila za vremena, arhaična projugoslavenska vlast bliži se neumitnom kraju i Hrvatska će, kao toliko puta u povijesti, opet naći putove do same sebe i još jednom se osloboditi. Na kraju krajeva, oslobodi i jest riječ o nesputanom i ni protiv koga upravljenom izražavanju nacionalnih osjećaja, o samosvijesti i plemenitom domoljublju, o ljubavi koja se može izraziti na nogometnom terenu kada se reprezentira Hrvatska, što je Šimunić tako dobro radio, znajući da svaki navijač kroz njega i suigrače vidi na terenu samoga sebe. Da su jedno, pa i kada jedni druge pozdravljaju i odzdravljaju starim hrvatskim pozdravima. Dinka Šibunovića, hrvatskog književnika. To su snimali u Hrvatskom povijesnom muzeju gore, jedan lijepi prostor sa knjigama, to je Dinko Šibunović, znači. Duga, Alkar, Rudica, ja sam. Josipe, onaj trenutak kad vaš otac plače, mislim da je jedan od najdeljivijih, ako ne i najdeljivijih trenutak filma, kada je otac toliko ponosan na uspjeh svoga sina i kada bi toliko emocija hrvatsku himnu slušate na svjetskom prvenstvu, da li nas isplati živjeti? Za te trenuci, bar ja sam živio i moram naglasiti i se zahvaliti svi ljudi ko su dali svoj život za Hrvatsku, ko su branili Hrvatsku, da bi ja imao priliku zaigrati za Hrvatsku. Hvala. Dobro, hvala vam lijepa, dame i gospodo, na ovom posjetu večeras bila nam izuzetna čast i zadovoljstvo ugostiti ovakva imena, ovakve ljude, ovakve domoljube gospodina Sedlara, gospodina Šimunića, izrazio je to zadovoljstvo i naš gradonačelnik gospodin Kraljević. Nadam se da će imati prigode vidjeti vas još koji puta u Širokom Brijegu. Gospodin gradonačelnik, hvala lijepo. Volim vas svi još jednom za fašta ste došli.
I nažalost, moj veliki prijatelj, general Mijo Jelić, nije mogao biti ovdje, a volio bi njega isto puno pozdraviti. Hvala ljudi. Hvala. Kad je suda svirao kraj, ja sam se osobno osjećao kao da sam 30 kg. Zvalili smo sa navijačima, zahvalili smo se navijačima. I onda sam se ja sjetio kao, ajde, volio bi ja s njima ko u Njemačku, više puta u Njemačku, daj mi mikrofon, hoću ja sa navijačima slaviti. Razdragan pobjedom, koja je Hrvatsku još jednom izvela na svjetsko nogometno prvenstvo, Šimunić je osjetio potrebu da radost podijeli s navijačima. Izrekao je stari hrvatski pozdrav za dom.